Evo ljudi, danas smo sudjelovali u pohodu koje je organizirala planinarsko društvo Orlova Stina iz Tomislavgrada. Znači išli smo stazom Hrvatskih kraljeva koja ide preko planine Lib, kreće iz mjesta Kongore, evo završava ovdje Crvenicama na Studenoj, na izvoru i izletištu. Stazu su napravili prije par godina, znači markirali planinarsko društvo, znači Orlova Stina. Napravljena je u čast krunjenja kralja Tomislava na 1100 godina, koje je evo ove godine, znači 2025. U pohodu je sudjelovalo 120 negdje planinara. Zanimljivo da je bilo jedno i kulturno-umjetničko društvo, među njima iz Osijeka, Osijek 1862. Oni su malo gore, pogledat ćete kasnije, i izveli par pjesama, himnu i tako je bilo, evo, prekrasno druženje. Staza je duga 14 km. Nije velika nadmorska visina, znači planina Lib je smještena u istočnoj strani Duvanjskog polja. Visoka je oko 1400 i nešto metara. Mi smo krenuli sa 900 i ne znam, 50, 70 i evo, jedan prekrasan dan, prekrasna staza. U nastavku videa, evo, pogledat ćete kud smo sve prošli i kako je bilo. Hvala. Niko nam je uzet neće, ne damo je mi.
znali, ali mi je nismo dali. Niko nam je uzet neće, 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 ne damo je mi. Ne damo je mi. Području